Omladinski pokret Revolt realizuje projekat i Družba je služba koji je počeo u junu i trajeće do decembra ove godine. Cilj ovog projekta je kroz niz edukativnih radionica i neformalnih aktivnosti poboljšati komunikaciju između mladih i predstavnika lokalne vlasti. Više o samom projektu rekla nam je Azra Musić, članica Revolta. Ideja za projekta je da poboljšamo komunikaciju između predstavnika vlasti i mladih, a i cilj nam ide na tom tragu. Cilj nam je da nakon ovog projekta imamo mlade ljude koji bolje razumiju kako zapravo funkcioniše lokalna vlast i da znaju kome se tu mogu obratiti. Nekako, mladi uvijek shvataju vlast kao nešto formalno i nedostižno. Nama je cilj da kroz ovaj projekat ima približnimo koncept lokalne vlasti, gradsko vijeće, komisiju za mlade, službu za mlade, gradonačelnika i sve donosioce odluka, tako da se nadamo da ćemo na kraju imati poboljšanu komunikaciju. Iako prvenstveno namijenjen mladima, projekat poziva sve zainteresirane građane i građanke da prisustvuju svim aktivnostima kako bi od izabranih predstavnika u gradskom vijeću tražili odgovornost i transparentnost. Na trećoj radionci projekta posjetitelji su imali priliku da nauče kako napisati inicijativu, a predavač je bio Ana Libelić, vijećnik u gradskom vijeću. To je veoma važna tema koju svakako moramo raspraviti i meni je drago što je Revolt prepoznao značaj i bitnost jedne takve teme i što je grad podržao upravo ovaj projekat Revolta. U predstavničkoj demokratiji veoma je važno povezati, odnosno povezanost građana i sami njihovih predstavnika, konkretno u našem slučaju vijećnika. Naši mladi ljudi trebaju da znaju da se mogu obratiti našim vijećnicima, konkretno meni ili nekom drugom našem članu vijeća, kako bi mogli na adekvatan način izložiti svoj ideju, odnosno problem. Zainteresiranost mladih za ovakav tip radionica s vremenom raste, naglašava Azra Musić, te spominje neke od tema koji mladi ističu u razgovoru sa gradskim vijećnicima. Imali smo već dvije radionice, razgovarali smo o tome šta je zapravo lokalna vlast i koje su nadležnosti lokalne vlasti. Zadovoljni smo kako su radionice protekle, bile dosta interaktivne i komunikacija uvijek išla nekako dvosmjerno. Mladi su učili od vijećnika o temama, dok su također vijećnici pitali mlade šta njima smeta, koji su njihovi problemi, šta može onda se promijeni, tako da su imali zaista konstruktivne dvije radionice. Zainteresovanje mladih je sve veće i veće kako projekat odmiče, tako da se nadamo da će i nastaviti biti tako. Šta je to što mladi najviše ističu svojim pitanjima, koje su to problematike koje ih najviše interesuju? Pa bilo je zaista različitih tema jer imamo i mladi iz različitih sfera, većinom su to možda ekologija, prostorno uređenje grada, neke prilike za mlade i stvari tog tipa. Na pitanje da li je komunikacija između građanstva i vijećnika gradskog vijeća učestala i uspješna, vijećnik Ibeljić odgovara navodeći primjeri svog iskustva. Što se tiče mog grada, ja sam veoma predan toj komunikaciji sa građanima, gotovo svakodnevno mi se obraćaju i kako mladi, tako i stari iznose svoje neke prijedloge, sugestije i kritike i to je veoma važno. I kako slijedi taj proces dalje nakon upućenih kritika, sugestija i prijedloga? Nakon kritika, sugestije i predloga koje dobijem od naših građana, ja to pokušam da riješim tako što neke stvari završim prije sjednice, odnosno neke druge načine preko nekih određenih postupaka ili ukoliko to nisu mogućnost, to radim sam, samoinicijativno, onda to iznosim na gradsko vijeće te pokušamo zajedno sa službama naći adekvatno rješenje za svaki problem. Je li imate neki svijetao primjer u vašem radu te dobre komunikacije gdje se nešto što se tražilo, pitalo, čak i ostvarilo? Dosta je inicijativa realizovana koji su upravo potekli od građana. Primjer jedne takve inicijative jeste izmjena obrazaca u gradu Tuzla na način da u rubrici gdje piše ime oca da sada stoji ime jednog roditelja, tako da djeca koja nema oca, odnosno djeca bez oca, imaju mogućnost da napišu ime majke. Posljednja radionica projekta i Družba je služba zakazana je za 19. juli, kada će biti riječi o komunikaciji sa građanstvom, a radionicu će održati vijećnik u gradskom vijeću Omer Berbić.